Dakle, danas imamo otvorenje izložbe koja je vezana uz projekt Biti izbjeglica u Europi. Projekt je realiziran sredstvima Europske unije u sklopu programa Europa za građane. Vodeći partner na tom projektu je Austrijska akademija znanosti, a u projektu osim našeg muzeja sudjeluje još i Muzej suvremene povijesti iz Slovenije, odnosno Ljubljane, Muzej Vojvodine iz Novog Sada, Muzej Istočne Bosne iz Tuzle i Gradski muzej iz Beča. U projektu je zamisao da se zapravo iz fundusa muzeja odaberu tri predmeta koja govore priču o izbjeglištu ili prognaništu tijekom 20. stoljeća. Naš muzej odabrao je tri predmeta. Jedna je fotografija koja prikazuje izbjeglice, odnosno dolazak izbjeglica i prognanika u Riječku luku 1992. godine. Zatim ključ iz kuće broj 33 u Lipi. Lipa je inače mjesto koje je stradalo 1944. godine. Nacisti su potpuno spalili sve kuće. I treći predmet koji smo još odabrali je jedan spomenar koji je zapravo nastao kao zahvala svim obiteljima koje su 1919. godine udomile djecu iz Rijeke. Djeca su naime bila poslana u Dženovu nakon završetka Prvog svjetskog rata, kada je bilo neizvjesno kome će pripasti Rijeka, ali zapravo smo time htjeli demonstrirati kako su i izbjeglice korištene u propagandne političke svrhe. Mi smo još izložili jedan predmet koji nam je donirala Adriana Kramberger. Ona je našla utočište u Rijeci 1992. godine kao izbjeglica iz Vareša. To je njezina igračka Medvjedić. Na izložbi su izložene i karikature Franka Jurija. Franko Jurija je inače naš kolega iz Pomorskog muzeja iz Pirana, ali se bavi karikaturom već dugi niz godina i uvijek vrlo oštro i britko crta suvremene teme, političke, pogotovo puno kritika na europsku politiku. Između ostalog, veliki broj njegovih karikatura posvećen je i odnosom Europe prema izbjegličkoj krizi koju i dan danas još uvijek zapravo nismo razriješili. U sklopu ovog projekta mi ćemo prikazivati i film I'm Nobody, to je Restarter produkcija koji je zapravo snimljen sa tražiteljima azila u Hrvatskoj, a isto tako predstavit ćemo i prehrambene proizvode, da tako kažem, zadruge Okusi doma, koji su zapravo nastali, to kao projekt koji se radi sa tražiteljima azila u Hrvatskoj. Na taj način smo zapravo mi htjeli usmjeriti pozornost da je problem izbjeglica jedan aktualni problem koji se zapravo proteže od još, pa rekli bi, od antičke povijesti i tako nekako ide u kontinuitetu.